Pozdrav, ja sam Martina Vranić, volonterka u udruzi SOS. Udruga SOS Rijeka, Centar za nenasilje ljudska prava, već dugi niz godina na različite načine pomaže žrtvama svih oblika nasilja i to svim žrtvama svih oblika nasilja. Imamo različite programe s kojima pokušavamo pomoć u zajednici. Jedan od njih je i SOS linija pomoći za žrtve nasilja i druge osobe u kriznim situacijama. I Martina je jedna od volonterki koje rade na toj liniji. Ono što ljudima treba kad zovu na našu liniju pomoći je upravo ta topla, nasmiješena ljudska riječ koju Martina uvijek daje. Razmišljala sam šta ću o njoj reći, pa ću reći sljedeće. Prvo, ta razina odgovornosti je ono, prolazi kroz nebo i svemir. Uvijek možemo računati nju, stvarno uvijek. Mi imamo hrpu različitih aktivnosti u udruzi i onda ponekad i prije nego što pitamo, kažemo, ma sigurno će nam Martina oko toga pomoć. I uvijek tako bude. Vampirajte i vi. Samo želim reći da je cijela ekipa udruge SOS Rijeka baš jako zahvalna da imamo takvu volonterku i nadamo se da će još dugo ostati s nama, jer ne samo da nam daje da odrađuje fantastičan volonterski posao, nego nam je stvarno užitak i gušt biti u društvu osobe kao što je Martina. Volontirajte i vi! Bilo to pomagati u održavanju predavanja za starije osobe, razgovarati sa žrtvama nasilja na telefon, dijeliti letke na korzu, doći družiti se s nama u udrugu, stvarno su rijetki tako ljudski ljudi, jer se to tako može reći, ljudski ljudi, e pa Martina je baš čovjek. I htjela bi reći hvala Smartu i cijeloj Smart ekipi, jer nama kao udruzi stvarno puno znači kad se prepozna naš rad i rad naših vrijednih volontera. Peace.